šta direktor tvrtke za računovodstvo iz financije radi u tehnološkom podcastu. Dobar dan, dobrodošli u novi epizodu Netokracijenog podcasta. Danas u ovoj epizodi imam gosta. Moj gost je Ivan Roje, ceo Estus grupe iz Rijeke. Tako dan. Poslije ćemo malo više nešto ovaj, čuti o, tebe i, o tebi i o Estus grupi. Prvo da riješimo kako se ono kaže, housekeeping. Znači, ako nas gledate na youtube pretplatite se, stisnite zvonce da ne propustite ni epizodu podcasta. Audio verziju podcasta nađite na Apple podcastima, Google podcast, Spotify, Deezer i wherever you get your podcast. Tamo nas isto smijete ocijeniti, komentirati, preporučiti. Sve je dobro došlo Ako se žurite, tražite točno određeni dio podcasta U opisu na YouTubeu naći ćete Time kodove na koje možete kliknuti I odmah vas tamo odveze Možete čuti točno što me zanima Hvala Infobipu Gdje snimamo ovu epizodu I hvala Doris koja nas snima Sad Ivane, back to you. Okay. Odgovori nam na pitanje s početka Šta CEO firme koja se bavi računovodstvom I financijama radi u tehnološkom podcastu? Pa evo prije kad smo započeli tvrtku SOS Računovost, kad smo pokrenuli ideja je bila upravo da bude jedan blend tehnologije i usluge, tako da imali smo evo dugo vremena omjer računovođa i developera, ja prema jedan, uh, imamo cijeli dev team razvili smo vlastiti produkt, tako Istira, da... to da ste ovaj firma za računovodstvo i financije malo, pomalo clickbait jer niste samo firma za računovodstvo i financije. Upravo tako, da. Uh, u biti mi smo dijelujemo kao grupa, ne? tako da imamo više tvrtki u našem, ovaj, koji ga portfelju. E, krenulo je sve od e, savjetovanja, odnosno konzultinga, tako da je neka prva firma u diviziji, prva divizija kako mi zovemo Estos Consulting, gdje smo, pružamo našim klijentima, poduzetnicima usluge iz pripremljivskih fondova, financiranja, kredita, poslovnih planova, studija izvedivosti. Druga je Estos računovodstvo, ovaj, koje ćemo možda danas i najviše se doticati i pružamo usluge računovodstva, ali nema potpuno drugačiji način sa, sa, blendom i softvera i usluge. E, treća je development, odnosno business development, ne ovaj <laughs> tehnološki development i razvijamo investicijske projekte. Imamo nekoliko velikih klijenata i stvarno velikih projekata u Hrvatskoj koji smo zadnjih par godina razvijali i pokrenuli. E, Četvrta je digital koji je biti cijeli taj tim iz digitala trenutno upravo radi na ovom našem produktu unutar restos računovodstva i peta je nautika, ali na naše novo dijete, ajmo ja ga tako nazvat, od prošle godine gdje razvijamo nautički turizam na Sjevernom Jadranu kroz razvoj privezišta i glampinga i uh, restorana, nautičkih restorana. To nisam ja znala. Znači, spomenuo si uh, Sjeverni Jadran, Estus tako. je uh, firma iz rijeke. Tako je, da. I rekao si Estus Grupa, ali to znači da ste neka firma etina koja ima 500 ljudi. <laughs> nije, 50-ak nas. <laughs> 50 nas je iz rijeke smo, da. Uh, I recimo da, da ne, većina zaposlenika je u Rijeci, međutim imamo dio tima koji je u Osijeku i neki ljudi koji su u Mostaru, tako da ima nas malo posuda i nadam se da će nas biti evo, uskoro i više čak i u Zagrebu. E sad ono što se isto nadovezuje na onu temu šta ti kao čovjek koji se bavi financijama i računovodstvom radiš u tehnološkom podcastu i ista stvar bi se mogla reći, Estus grupa je dio Infobipovo starta Trajba. <laughs> tako, <da>. <laughs> Mislim, <laughs> Kako to? Pa dvaka uloga. E, jedna je uloga upravo ta SOSečnovstvu mi ga doživljavamo kao startup, makar evo u razgovorima sa e, investitorima, nam da smo već nekakav scale up ovaj, ali e, sudjelujemo u Infobi startup traju iz razloga što kroz razvoj te tvrtke želimo riješiti cijeli jedan niz problema u pružanju usluge na skalabilan način i upravo vidimo da će Infobipove usluge u našem sljedećem koraku biti presudne da sa našim klijentima možemo komunicirati preko svih mogućih kanala i da to još bolje organiziramo unutar našeg sustava rada. A druga uloga je ta da u Infobipove State Tribe upravo radimo na jednom paketu Uh, usluga i suradnje gdje ćemo sudionike Infobistata Trajeva podupirati upravo sa tim našim uslugama ko što sam sada prošao kroz pogotovo u ovom dijelu konzultinga i računovodstva. Dakle, spomenuo si taj vaš digitalni proizvod već var puta, spomenuo si da se osjećate kao startup, odnosno scale-up, pa ajmo ovaj otkriti konačno koji taj, taj, proizvod koji ima meni ovaj, jako super ime, zove se Para, se dva R. Tako je, da. A šta Tam... Para? Para je, da, softver u klaudu, ne, zato je malo i para, ali s druge strane, <laughs> ali tako, ali ta <laughs> okay, naš... nisam mislila tako. <laughs> da, da, mislim to je nekako ono od kud je došlo to ime, tako da ti, ono, da ti približim i to, ali zezamo se mi kaže što je poduzetnik bez para. Ali para je u osnovi softver koji smo mi razvili da bi... Ima, dvojaku, ima dvije uloge ne? ima jednu internu ulogu gdje naši računovođe kompletan proces pro, ono pružanja usluge računovodstva rade upravo kroz, kroz taj softver mi ga konstantno unapređujemo i na taj način ubrzavamo naš rad i činimo ga ono, bržim, kvalitetnijim, profitabilnim u konačnici, ali ima i ova druga strana medalje di uh, upravo te podatke koje onda obrađujemo kroz naš software paru pružamo našim klijentima. I to na kraju ono, uh, klijentu se to manifestira na način da je ko nekakav ERP, uh, recimo light ERP, uh, koji oni ne moraju plaćati, ne moraju unositi podatke od njega, a imaju sve što im treba. Znači, para je digitalni proizvod Tako je, da. koji klijentima, odnosno uh, kupcima pomaže da ajmo reći digitaliziraju računovodstvo ali ono što je zanimljivo vi niste krenuli smjerom kojim većina tvrtki danas ide to idemo napraviti svoj proizvod i onda prodavati taj proizvod, nego ste izabrali neki, ajmo reći, hibridni poslovni model. Da, ono, ajmo napraviti stvari težima, ne, to je bila, <laughs> bila ideja vodilja. E, da, razviti sotar za računovodstvo i prodavati ga na tržištu e, računovodstvenih tvrtki ili firmi koje žele o, implementirati ERP je, ono, staro tržište, tu već ima, ono, jako puno sasova i, i jako puno, ono, tvrtki u Hrvatskoj, mislim znači, ono, dristotinjak e, rješenja čak postoji samo u Hrvatskoj, što je ono, Uh, fenomenalan broj, jer on, nevjerojatno za tako malo tržišta da postoji toliko puno softvera. S druge strane, ovaj, mi smo proglavili sva ta rješenja kad smo kretali, jer nama je ideja bila od, od starta napraviti, ono, iz, izratiti to tržište, računost, napraviti nešto puno efikasnije, puno kvalitetnije ovaj, uh, i nismo mogli naći neko rješenje. Uh, ali onda je uh, recimo bazična logika krenula iz nekog mojeg iskustva di sam uh, radeći kao konzultant u Microsoftu implementirajući softverska rješenja u stvarno cijeli niz kompanija vidio da nije dovoljno samo kupiti softver treba ga jako dobro implementirati i kod te implementacije dolazi se do cijeli niz ono ograničenja od samog change managementa do, do, do nekakvih ono financijskih ograničenja primjerice nekakav ono r projekt danas uh, Čak i za velike kompanije ogroman izazov i financijski, i organizacijski, a e, dostupnost tržišta ono, malim klijentima je u biti potpuno, potpuno, nemoguće nešto tako implementirati, niti isplativo. Ne? I tu smo biti vidjeli da možda ako uspimo to napraviti, ako uspimo skalirati pružanje usluge, a ne softvera, i pružiti našim potencijalnim klijentima našem segmenci su mali, mikro i ono prema putu srednjih e, firmi da im pružimo da, da kroz uslugu računovodstva e, dobiju i softver u kojem će imati sve svoje poslovne podatke, a da ih to ne, ne zahtijeva neku investiciju s njihove strane, niti zahtijeva promjenu načina trenutnog poslovanja. Znači para je namijenjena malim prema srednjim tvrtkama koji su vaši klijenti i je, koje da. vi nudite kao dio te usluge. Tako je, da, oni i... u osnovi dobiju uslugu računovodstva, ali kroz tu uslugu računovodstva dobiju i software i sve svoje podatke u tom softveru. E šta dobiju u tom softveru? Da, dobiju ono što je po nama ključno za, za voditi firmu. Ne, dobiju ključne podatke u svojem poslovanju. Primjerice, od trenutnog stanja na, na računu do, do u živo do projekcije poreza na dobiti, PDV, sve podatke u njihovim zaposlenicima, imovini. Ono, sve što im treba da bi znali točno gdje su i kako sada posluju, a bez da sami pune neke Excel tablice ili ono, razgovaraju sa svojim računovodžom ej, recimo i kako stojim i da im oni pokazuju neku dugovnu i potražnu stranu, ajmo reći da smo im približili, to preveli na jezik onoga što poduzetnike zaista zanima. I, istina, tako, da, de, definitivno treba ovaj prevest na jezik i na nešto što mi je rekla bi praktično i primjenjivo i znam da među vašim klijentima ima startupa. Dosta da. Sve više u biti. Da, a isto tako znam, pričam sa puno startupa i većina njih kaže da im je računovodstvo, odnosno financije, iako tako ne bi trebalo biti, doslovno zadnja rupa nasvirali. Yeah, no. I pričala sam pun, s puno njih koji su rekli ok, tražili smo neku investiciju, onda su nas investitori pitali određene podatke, ne samo da ih nismo imali, nego nismo znali što pola od toga znači. Cita I ovaj citat, to ne preuveličavam pa sad, uh, i vi puno odnosno ti puno posluješ sa malim srednjim biznisima sa startupima šta bi rekao gdje najčešće oni griješe kad su u pitanju financije Po biti ovisi ono o fazi razvoja koji se nalaze recimo mi smo od početka odlučili da ćemo biti uh, dostupni svima ne? Uh, znači čak i onima koji tek kreću tako da recimo kad se pojavi poduzetnik koji tek želi početi uh, on prvo jako orno, dosta često se dogode greške prilikom izbora uopće Uh, kako će se inkorporirati, ne? hoće biti obrt, hoće biti tvrtka, hoće biti IDO, ući u PDV, neće ući u PDV. Tako da, evo, mislim da smo prošle godine preko 60 nešto tvrtki pomogli osnovati, čak i dobiti one inicijalne potice za osnovanje, za osnivanje. Tako da tim početnicima, početnicima u biti fali onih osnovnih informacija. Ono, doslovno, kako izgleda račun, ne, što znači PDV, kako, kako uopće, što, što, su oni dužni uopće pokazivati državi i na koji način mogu koristiti sredstvo sa, sa, računa. Zatim kako ono prerastaju malo, kako počinju već poslovati, onda se pojavljuju drugi problemi. Ono, krene biznis, ne, nešto se rola, da jako su fokusirani na, kor core stvari, ali ne prate svoj cash low, ne, recimo ne prate taj krvotok. Recimo to je na ono od najčešćih grešaka gdje taj cash low, ono djeluje kao ono ne, recimo u knjigovodstvu, u stanovnom knjigovodstvu se kešlo ne ne prati, mi prav, u stanovnom knjigovodstvu prati prošlost, ne? ne, ne, prati trenutno stanje, baš što se sada sada događa, nego se tek kasnije pripremati izvještaj. A poduzetniku je kasno kada se već nešto dogodi. Tako da je dosta česta greška da izgubi zvida to koliko još imaju love, ne, koliko još, ko, u kojem trenutku moraju naplatiti sve što moraju naplatiti da bi mogli isplatiti plaću. svima kažem, ono, kad vidim da je to ono, 4-5 mjeseci blizu tog točka, ono, stvarno, ono, pokušavamo ih na vrijeme, imaju biti u konačnici te podatke u pari, mogu na vrijeme reagirati i planirati, jer dovoljno da jedan mjesec ne da te plaću i već ćete izgubiti potpuno povjerenje vaših zaposlenika. To je možda najbrži način za, za propusti, Ne? A zatim ono još u onoj kasnijoj fazi, recimo evo kad pričamo o nekakvim investicijama ili u nekakvom otvaranju ono novih, novih ureda, ubrzanom rastu, onda već polako počinju ti podaci biti presudni, da bi mogli pratiti svoje poslovanje, ne znam, moraju pratiti svoje, svoje marže, moraju pratiti koliko su im rasli prihodi, i rashodi, moraju biti spremni podnositi nekakve izvještaje ili biti spremni u konačnici otići prema nekakvom, nekakvom financiranju, da li to visi ili kredit. I u tom trenutku kako vam knjige izgledaju, postoje presudno. <laughs> Do tada je bilo nebitno. Tako da ono greške se ono, stvarno su šarolike i ovise u kojoj fazi se razvoja se nalazi tvrtka. Ali definitivno cash flow. Uh, uh, zatim neko, dono, brojke koje pomažu planiranje poslovanja. Praćenje poslovanja. I spomenuo si i brojke koje treba dati ako, se ide u neku investiciju. Naravno, planiranje kako će izgledati završni izvještaj, ne. Raditi završni izvještaj kad je već sve gotovo je popriličan problem, ne. A kako ćete vi prikazati vaše poslovanje naravno u okviru zakona je opet način na koji vi želite ispričati vašu priču, ne. Da li ste imali troškove koji su bili za nekakav razvoj ili su bili troškovi za isporuku bazične usluge. Potpuno i drugačije možemo prikazivati, ne. Da li su nekakvi rashodi nastali sada, recimo u 12. mjesecu, ali odnose se na prihode koje će nastati tek u budućnosti Godini, mogu vam po, kompletno poremetiti ovaj izgled knjiga. I u biti dogodi se dosta često da poduzetnicima knjigovođe naprave to ono buy the book, ono, ne, ne razmišljajući o tome i završe s nekakvim minimalnim gubitkom. I samim time se zatvore ono kompletnu mogućnost prijavu primjerice na europske fondove ili kada odu u banku, onda i banke kažu vi ste ono, niste dobar kandidat za, za nekakvo financiranje tako da to treba stvarno unaprijed planirati i treba na tome proaktivno raditi to je ovaj pristup koji, koji mi primjenjujemo ok spomenuo si banku u kojoj se ide po kredit spomenuo si investitore yes. i da vi pričate sad sa investitorima <laughs> tako možeš malo onda probati ispričati taj put uh, Estos Grupe i svoj neki poduzetnički put, kako ste počeli, kako ste financirali poslovanje i zašto sad investicija. Da, ono, uh, kad se razmišljalo, to pitanje su mi nekoliko puta postavili, biti uvijek se vratim na jedan možda presudni trenutak, ovaj, uh, mi smo krenuli poslovat, ono, bilo smo nas tri partnera bez ureda, bez ičega i biti uh, čak bez plaća i ono, ono ne, kretanje od nule. Međutim, ovo ovaj, nekakav prvi kapital s kojim smo se zaigrali je to da sam ja prodao svoj stan i uložio sve u jedan komad, u jednu komad terena otišao u banku digao milijun eura kredita izgradio objekti prodoga, ne, totalni olin ne. I onda na bazi tog, ovaj wow. <laughs> na, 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 na bazi tog, ovaj, rezultata tog projekta, kasnije smo uh, imali nešto kešlo, a ne nešto viška love koji smo uspjevali ulagati u razvoj svake nove svake nove priče, primjerice, AES računovodstva gdje je trebalo ono uložiti ozbiljna sredstva u početku u razvoj jer u, u, razvoju takvog softvera nema MVP-a, ne, ne, možete napraviti softver koje di fali, jedna kunica jer dolazi kazna, tako da ovaj... Samo neke stvari radi koje po zakonu treba <laughs> Da, da, to ne, ne, bi baš prošlo. Tako da je to bio početak, međutim kasnije smo koristili razne izvore financiranja i evropske, evropske projekte, a u konačnici i kredite od banaka. To je recimo jedna zanimljiva, ovaj, zanimljiva aspekt gdje poduzetnici ovaj nemaju pojma da trenutno mogu ovaj, ostvariti uh, super kreditna sredstva po vrlo niskim uh, fiksnim kamatnim stopama uz, uh, kroz određene programe kroz uh, trenutno mpo znači nacionalni ja plan oporavka gdje uh, i uz trenutnu inflaciju ovaj, ispada jako, jako dobro to financirati. U biti puno je povoljnije možda u nekom trenutku ići na taj način financirati daljnji rast kompanije nego uh, uzimanjem investicije od venture kapitala. Ne. Ali naravno tu ostaje venture kapital. U svakom trenutku razvoja firme neke stvari je moguće napraviti, neke nije. Ali definitivno recimo podnosnicima taj dio informacija fali Ne? Uh koliko je bitno u tom trenutku kad ideš po investiciju ili ideš po kreditu banku pokazati da je biznis skalabilan i u ovom trenutku sad kad vi tražite investiciju pretpostavljam da tražite za neki malo veći rast tako je, da a, ba, mislim naša o, recimo da ne, ne radimo baš ono jako aktivno u traženju investitora u biti više, više onako nekako kroz poznanstvo i tako dalje smo ustupili u kontakt sa određenim ono, i, i investitorima potencijalnim Uh, naša firma je ono organski rasla i, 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 pozitivno poslo i dobro poslo ima, ima solidne marže i pokazuje određena potencijal skalabilnosti, tako da imamo mogućnost otići prema venture kapitalu, ali definitivno su nedostupna i, i ova financijska sredstva kod komercijalnih banaka koje, koje nam mogu poslužiti da u biti postignemo naše poslovne ciljeve. Ako pričamo o skalabilnosti, ako dođete kod venture fonda, prvo pitanje, osim kako se zoveš, je da to je taj, taj model skala. Upravo zato sam i pitala. Da, ne? ono, mislim, jer venture kapital očekuje da će za jedan euro sutra dobiti sto. Ne? I naravno da samo to premisa podrazumijeva da firma mora imati skalabilan poslovni model. Međutim, ako idete u banku, ne morate nužno biti skalabilni. Ovaj, ako neko, i naš, imamo jako puno klijenata, tako što sam rekao, ne, ne baziramo se i ne želimo biti ono ekskluzivni, sad ćemo samo cool i velike firme, one koji imaju rast nego čak i ono nekakav poduzetnik koji želi kupiti automobil i postati ovaj, taksista, ne može u banci dobiti kredit za to i onda ga neće pitati da li je skala bila. Tako dakle, da ovisi ono onome što čovjek želi postići sa tim svojim biznisom. Ne moramo svi biti ovaj, materimaci i tako dalje, ali u Hrvatskoj ima preko 120 tisuća malih i, i, Devedeset mikrosubjekata. 95% naše ekonomije su upravo i maleni, koji nisu možda skalabilni, ali nam nose cijelu ekonomiju i grade radna mjesta i, i, čine naše društvo. ono, mislim, godine. pitala sam te za skalabilnost zato što uh, to je sad kao nekakva tendencija da servisne firme se prebacuju u produktne, ne a vi ste jedan zanimljiv miks firme koja je servisna, koja je razvila proizvod, ali ga ne prodaje kao proizvod, nego i dalje i, ostaje da. servis. <laughs> pa da. ćemo da li naša da možemo skalirati uh, servis. skalirati servisni biznis je ogroman izazov. Mislim, ono, nama možda je glavni motiv da uletimo, to je bilo baš taj izazov. Jer uh, da, super je razvit nekakav produkt i onda ono, skaliranjem, ok, danas smo u cloudu, ono, dignem resurse gore, eventualno moram skalirati uh, nekakav support uh, ili eventualno nekakvu prodaju, zajedno sa firmom. Međutim, sama isporuka usluge ono, ovisi o softveru koji, koji ovisi o resursima u cloudu. Znači, zato svi su krenuli prema sasu, u bio ogroman hype u sasu. -u. Skaliranje usluge ima, ono, kvaka jedan je kako skalira firma, skaliraju i ljudi. A mi ne želimo izbjeći ljude iz jednadžbe, tako da kako rastemo, tako raste i, i broj zaposlenika. A onda u tom kontekstu treba razmišljati ne samo o, o tehnologiji i načinu isporuku, skalabilnom, skalabilnom isporuci proizvoda, nego treba razvijati cijeli jedan set procesa unutar kompanije koji će, i ne samo to, nego i arhitekture, osnovne arhitekture, zamišljati kompaniju, servisnu kompaniju koja će imati veliki broj zaposlenika koja se neće zakucati u neke vlastite interne procese, gdje će ona na kraju to značiti padanje profitabilnosti i još gore padanje kvalitete usluge. Ne, to je isto tema ovaj, za sebe, znam, da. odnosno takozvani growing pains. Kad, kad prebrzo narastu firme, vi ste, ukoliko, u tri godine došli od... Ne znam, od 5 do 50. Od uprilike. 5 do 50 <laughs> no. i ok, to ne znači samo ovaj, lansirali smo nove uh, usluge i nove uh, firme, nego i točno to da ste od 5 do 50 uh, došli za poslanika i definitivno me zanima čuti malo više o tome... Ovaj, kako je to izgledalo? Jer mislim, znam iz iskustva, jedna stvar je kad pet ljudi radi u jednom uredu, vidi se svaki dan i svi sve znaju šta onaj drugi radi. Uh, druga stvar je kad je to 50 ljudi, a opet druga stvar je kad je to 250 ili 500 ljudi. Da, mislim, još uvijek traje taj izazov. Mislim da, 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 će trajati svakom poduzetniku ono kako se mijenja taj, taj ono, broj ljudi, se, se mijenjaju nekako ono, kompletne realnosti. Evo, ja se znam ze za to, ono da mi je posao ono, se pretvorio iz ono, konkretno ono, rješavanja nekakvih tehničkih problema ili razne neke stvari, sada ja veliki dio vremena provodim upravo na ovom dijelu kako skalirati organizaciju. Uh, ono, korak po korak. Definitivno uh, raz, treba razviti nekakve interne procese da biš mogao održavati taj, taj, broj ljudi i to je nešto što upravo sada proživljavamo ono, uspješno i nadamo se još uspješnije kroz, kroz nekakav period. Međutim, ovaj, nekako smo se zadali ono, Prvo i prvi prioritet je taj zadržati kulturu i kogo to bila neka poštapalica koja se ono sad jako vrti mi smo stvarno od prvog dana uopće kako smo krenuli u otvaranje tvrtke kako smo uopće zamislili to je bilo da da, da želimo napraviti nekakav di nama ugodno biti di sa ljudima s kojima imamo smislene odnose di s kojima nam je guš provoditi vrijeme jer na kraju većinu budnog vremena provodimo u toj firmi tako da se trudimo da da te neke vrijednosti međuljudskih odnosa i, i, i osobnog razvoja zadržimo sada i kako broj ljudi raste a drugi nekakav princip je taj da želimo pružati smislene usluge, odnosno stvaramo vrijednosti klijentima. Biti to nešto što neovisno tome koliko će kompanija biti velika, ako će HR proces imati nekakav approval proces, ono što želimo stvarno da ostane u, u, koru naše kompanije, da u svakom kontaktu sa klijentom, u biti da ne razmišljamo o tome koliko ćemo mi imati prihoda ili tako nego razmišljamo prvenstveno o vrijednosti koju ćemo stvoriti. Jer jedno kad krenemo tako pristupati, odnosno tako smo i došli do di Smo došli da u svakom kontaktu, u, u, svakoj, u, svakoj interakciji sa klijentom se trudimo stvoriti vrijednost. Onda, onda biti puno lakše kasnije dogovoriti se koliko će to koštati. Da, da kad si spomenu kulturu, meni ovaj, eh, super da, jedna eto, ovaj, anegdota sam čula dok ste razvijali paru, da su računovođe uh, bili testeri za taj software, a da su developeri u isto vrijeme morali naučiti o uh, računovodstvenim procesima. Um, to mi je baš nekako... Je, ovaj... yeah, show program. <laughs> Bilo je jako zanimljivo. Bilo ono je spoji spoj dva svijeta i yeah. ovaj, koji, koji se doslovno nisu nikad sreli. I bilo je u biti fenomenalno promatrati ovaj knjigovođe koji pokušavaju svojim jezikom objasniti nekakav ono biznis logiku i onda prevoditi tu biznis logiku programerima koje ono razmišljaju na svoj način, ali uspjeli smo to. Nije, nije bilo jednostavno. Možda je još bilo naj, najintenzivnije onaj sam trenutak prelaska znači sa nekakvog legacy knjigovodstvenog sotora koji smo koristili dok smo razvijali naš, na, naš produkt. E, prelaska na potpuno novi sustav rada gdje su knjigovođu biti prvo kroz taj zajedničko stvaranje sticali polako povjerenje u, u taj produkt i onda su usudili prebaciti kompletno poslovanje svih klijenata na, na, na novi softver. Aha, znači ne, nije bilo onog trenutka kad ono, odrežemo i od, da, od sutra koristimo. Pa u biti je, ono, recimo da smo se stavili nekakav hard deadline pa smo ga dva puta pregazili i onda je došao stvarno dan kad smo rekli ok, to je to, svi, svi prelazimo, ali da, gradualno se radi o taj prelazak jer doslovno je bila operacija na, na, na budnom pacijentu i da bi mogli, da bi mogli razviti taj proizvod morali smo imati uh, primjer, ne, morali smo imati tvrtku za računovodstvo koja radi iz koje možemo mapirati sve procese, svaki korak i razvijati proizvod. I onda smo sami osnovali u biti tu tvrtku, počeli raditi kao normalno pod navodnicima računovodstvo, razvijali taj proizvod i onda je kompletno transformirali. U jednom trenutku i biti sada smo u fazi jedne druge transformacije gdje kompletnim promjenom sustavom rada, uvođenje customer success menadžera, knjigovođama se sada mijenja u potpunosti njihov opis posla. To će biti ful zanimljivo za vidjeti i ono, di, di recimo 80% stvari koje su do jučer radili više neće, oni, više neće postojati za, za jednu knjigovođu, moće se puno više posvetiti svojim klijentima, planiranju, analizi i davanju savjeta, prije su biti bili, ajmo reći, zabodeni u administrativne i suportu uloge. To je sljedeće što sam te htjela pitati, a to je koji su vam planovi za istu grupu i za paru ali ovaj, si mi uzeo to pitanje iz Sorry. usta i sad zade, ne, ne, jer bi super ovaj dio kad si rekao da knjigovođe neće više raditi 90%, 80% stvari koje su radili. Šta to znači? Please, mobil, Može. Okay. Više. Uh, ajmo na onaj bazični model. Nekako danas izgleda nekako na turka, znači svaki knjigovođa ima svoj nekakav set klijenata. Za, za, taj set klijenata radi unos podataka, ne, prikuplja dokumentaciju, unosi podatke u nekakav software, zatim ovaj, priprema razno razni su definitivno je dostupan na mailu i na telefonu, rješava sve moguće upite i onda tek ono u nekakvoj kada ostane vremena uh, ili kad se pripremaju završni izvištaj, uh, ono, komunicira sa svojim klijentom, ok, šta bi sad mogli, ili to je onaj poziv u 12. mjesecu, hey, ej, čuj, imaš ovaj... Previše dobiti. Previše obje, daj, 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 neke troškove, <laughs> ono, kupi frižider na firmu. Ne? Ali mi, ovaj, e, mi smo odlučili to, ono, to je nekakav ono reaktivan dio, ono, znači kako se posao događa, tako, tako ne, Mi smo to sad potpuno preokrenuli, ne, sam, sam software omogućava i naš proces rada omogućava da poduzetnik nama doslovno dostavlja dokumentaciju, da li to u papirnatom ili doslovno imamo kurire koji skupljaju dokumentaciju ili dostavljaju u digitalnom formatu. Mi te dokumente kompletno obrađujemo, oceriramo, pred, ono, napravimo ih pretraženje, imamo naš dokument management sistem i sad taj obrađeni dokument gdje su podaci već strukturirani, knjigovođe, polautomatski već knjiže, a, i, I u biti prelaze autom, odmah u onaj dio posla gdje, gdje sad administrativno su se i našem klijentu i knjigovođu velik dio posla riješio i može se posvetiti nekakvim analizama odnosno savjetima a ovaj dio komunikacije sa, sa klijentom osnovali smo novi odjel za Customer Success, gdje imamo baš ljude koji su koji se i educiraju i koji su po profilu uh, željni i voljni uh, i žele pod, pod, ono, suportati naše klijente tako da su oni nekakva prva točka dodira i registriraju unutar naše firme sve te aktivnosti i uh, prepuštaju ih onda računovodno kada nešto treba napraviti tako da u biti na uh, naši računavođe sada imaju jako puno više vremena da se posvete klijentima i da razmišljaju proaktivno. Ne? Znači, ovo prvo je onaj dio gdje je, ajmo reći, stroj uzeo onaj dosadni dio posla. Tako je, da. A čovjeku je ostao onaj zanimljivi dio posla, znači analiza, planiranje. Tako. A ovaj drugi dio, to je zanimljivo. Prvi put čujem da ovaj, neka knjigovodstvena firma ima, nećemo to reći korisničku podršku, Vi customer success nije samo to, ali mi super primjer, oslobodili ste ih onih dosadnih poziva. Tako, e, kad, kad, trebam predat putni nalog, e, kak trebam ovo ispuniti, da mi je, napravi mi fakturu, ovo ono, di ist, opet se ovaj, rješava neko drugi. To, toči, a ovi se mogu brinuti. Okay. Da, sad tu ima još ono jako puno nekih detalja koje, koje ne bi tio otvarati jer, <laughs> jer, se jer predstavlja nekakav naš ono, ajmo reć, organizacijski i tehnološki IP uh, s kojim uspjevamo postići tu skalabilnu uslugu. Jel' je, si ima neke uzore u tome? Jesi to negdje vidio, doživio? Ili... A ne znam, si po struci ono, automatičar koji pa su me ono u startu ovaj, <laughs> masirali oko toga što znači proizvodnja i što znači posložiti nešto ovaj, da, da, da na skalabilan način može funkcionirati, ali ne, ne, nema nekih ono jasnih primjera. Konkretno ovaj, ovaj dio skalabilne usluge, ako gledamo u Europi, postoji svega jedna kompanija koja, koja to radi, ovaj, baš u našem, u našem svijetu i u Americi Isto tako jedna ili dvije ono, je, čak bi ono rekao jedna i pol. Ne. Tako da je u biti jedan potpuno novi space uh, gdje se sad pojavljuje uh, ideja da, da, da se može napraviti skalabilna firma u pružanju usluga, ne samo u, u SAS-u. Ajde ko, baš, baš zanimljivo. O, da nije sve uvijek sas. Da, i da nije ono napravit ćemo proizvod i onda ćemo ga prodavati. A mene veseli najviše taj dio da, da upravo tim pristupom se otvara jako puno radnih mjesta uh, skalabilnom uslugom, s druge strane da ovim načinom novim načinom rada Uh, i ljudi koji su završili, ono, koji su ekonomske struke, kad razmišlja o računovodstvu, ne, neće više biti to isto radno mjesto, ono neko, on, nazovimo ga dosadno radno mjesto, gdje sad si zatrpan sa hrpom papira, naši računovođe nemaju niti jedan papir više na stolu, uh, oh. da, sjede ispred dva monitora, sve je digitalizirano i ne bave se tim dijelim nekakva administrativnog dijela, nego stvarno mogu postati nekakav ono, CFO, eh? uh, CFO za a service za, za naše klijente, što je biti totalno cool, ono, možda, možda po meni, ono, ja, ja sad kasnije poslije ekonomije završao, to je nešto kad bi ja sebe postavio tu ulogu, to bi volio raditi. Ne biti ono stvarno neko ko može pomoći poduzetniku, a ne samo biti ono administrativni radnik. To je baš oj, dobro. Mislim, pretpostavljam da su svi to sa oduševljenjem da čekaju. Da, ono što me je oduševilo da, da čak i ljudi i, e, sa iskustvom, ne, koji, koji, su i po 20 godina u in toj industriji, ono, u početku ih malo ono, bude straha, ali ono, kad uđu u naš sustav rada se oduševe. Ne? Doslovno im budno ne osvježenje, nego ono, wow, napokon. Ne. Tako, i, i u biti jedno čekam gdje će to sad sve ići dalje. I tu se vraćamo onda na ono što si spominjao, neki ono, kulturu firme, smisleni posao, doprinošenje klijentu. Točno, točno. Eto, cool. Eto i mene baš ovaj veseli vidjeti uh, di će to sve ići. Uh, ja imam još jedno ovaj, uh, zadnje pitanje samo za tebe, a to je za sve naše ovaj, osnivače, uh, startup foundere uh, koji uh, ili tek počinju ili skaliraju uh, svoj startup ili poduzetnike početnike. Uh, kad ih neko probudi u tri u noći, koje tri brojke moraju znati. <laughs> o, što, o, o poslovanju. Pa krenuo bi od to kešlo, ne. Mo, moraju znati koliko ima novaca sada i koliko će imati novaca sutra ili za mjesec dana, da li mogu ono, pokriti sve svoje potrebe. To je, to je prva stvar, druga stvar, definitivno bi trebali ono imati uvid u svoje prihode i rashode kako se oni kreću, marža sto posto, znači moramo znati da li ono što pružamo, pružamo profitabilno. Iako onda odmah u sljedećem koraku razmišljamo o dobiti. Ono, mi u našoj recimo, samoj pari možete vidjeti točno koliko trenutno danas imate dobiti da, da, da završite godinu ovaj, sa, sa današnjim datumom. U konačnici mislim da ljudi otvaraju firme da bi, da bi zaradili novce, toplo se nadam. Tako da, a dosta često se to izgubi iz videa. Biti moja iskustva su, i zašto smo uopće sve ovo krenuli, je bilo upravo ta, da nekakvim počecima bi sjeo kod knjigovođe i onda bi mi rekao, ovoj godine ćeš imati tisuća kuna dobiti, ja love nisam imao. Nikako mi to nije bilo jasno. Ono. Čekaj, kako je dobit? Ono, pa ja nemam kinte. Ne. Tako dakle, da ono, to, to, su nekakvi ključni brojevi koje, koji poduzetnik mora raspolagati. Ono što mi želimo napraviti u biti im dati te informacije bez da se oni opterećuju dodatnim poslom i da ja se mogu fokusirati na ono što im je nje bitno. A, to je da, da svoj posao. Super, hvala ti. Hvala tebi. Pozdrav. Ćao.